Nakon osnivanja NDH, ustaški opunomoćenik za Liku Vjekoslav Maks Luburić stigao je u Donji Lapac sa zadatkom da prikupi oružje koje je nakon raspada kraljevske vojske završilo u rukama civilnog stanovništva. U tim akcijama ubijeni su brojni civili srpske nacionalnosti, pa je Luburić opozvan i protiv njega je pokrenut stegovni postupak. Ustaški povjerenik Jure Pavičić organizirao je pomoć za stradala srpska sela, no četničkom i komunističkom vodstvu koje je planiralo ustanak nakon njemačkog napada na Sovjetski savez, smirivanje situacije nije išlo na ruku. Organiziran je gerilski odred pod zapovjedništvom bivšeg žandara Stojana Matića, koji je 27. srpnja 1941. napao oružničku postaju u mjestu Srb. Malobrojna posada povukla se prema Kulen Vakufu, a ustanici su uhvatili katoličkog svećenika Jurija Gospodnetića te ga živog ispekli na ražnju. Zatim su u zaseoku Brotnju između Lapca i Srba pobili sve članove obitelji Ivezić. Čuvši za taj zločin, većina mještana jedinog većinski hrvatskog mjesta Boričevca pobjegla je pred gerilcima. Ipak, ostalo je 55 stanovnika, većinom žena, djece i staraca, koji su nemilosrdno pobijeni i bačeni u jamu. Istodobno pokrenut je ustanak s bosanske strane Une, gdje su nastavljeni zločini protiv civilnog stanovništva. Tako su ustanici u postaji Vaganj iz vlaka izvukli i pobili sve hodočasnike i svećenika Valdemara Nestora. Komunističko vodstvo osudilo je zločine nad civilima, pa je većina ustanika prešla u četnike. Nakon 72 dana ustanak je ugušen. U vrijeme socijalističke Hrvatske ustanak u Ličkom Srbu obilježavan je kao početak ustanka. Osamostaljenjem Hrvatske to je ukinuto, te se kao početak ustanka slavi dan kad je osnovan Sisački partizanski odred, prva antifašistička oružana formacija u okupiranoj Europi.